Dakle, ta Austro-Ugarska kao izrazito dobro organizirana činovnička, dakle, birokratska država, možda u tom smislu uzorna tvorevina u Europi, je izrađivala ovu problematiku strukturiranja tih svih odnosa tako da je 1912. sazrelo vrijeme donošenja zakona o islamu. U tom zakonu su prethodile velike diskusije, proučavanja raznih, dakle, pitanja. Recimo, već se tada postavljalo pitanje kako urediti problematiku služenja vojnog roka, dakle, muslimanskih kandidata koji su bili obvezani služiti vojsku, jer činjenica da su ljudi išli u vojsku, da su išli u rat, na neki način je, evo, danas doprinila tome da ja se uopće time i mogu baviti, jer ja sam njemački naučio od svoga djeda po smatrene strane Ibre Bajramovića Nizanovića, koji je služeći u Austro-Ugarskoj u sanitetu naučio njemački i taj njemački meni ulio kao djetetu, jel, i evo ja se danas životno bavim s tim. Dakle, rješenja iz 1912. Koja su onda kasnije dijelom prenesena i u Hrvatsku 4 godine kasnije, na tom planu nastavilo se raditi i u vrijeme prve Austrijske republike, pa je odmah uskoro nakon njena osnivanja bio osnovan i Kulturni savez muslimana u Austriji, koji je međutim 1939. godine bio zabranjen. Nacisti su ga nakon Anšlusa Austrije zabranili, nije im odgovarao. I tu sam ima jedan kratki period gdje su određeni, dakle, krugovi islamski stvorili jednu malu zajednicu koja se zvala Vjerska zajednica u Beču, koja je međutim 1948. godine isto tako bila zabranjena, jer su se neki od njenih članova malo previše bili slizali sa nacistima, sa nacionalsocijalistima, i onda je 1951. godine došlo do osnivanja udruge muslimana u Austriji. Već tada je na djelu bio, sada već spomenuti, danas već spomenuti dr. Smail Balić, rođeni Mostarac 1920. godine, a u Austriji nakon za vrijeme studija je boravio i onda je ostao, dakle nije se nakon završetka Drugog svjetskog rata vraćao u Jugoslaviju. Djelovao je, napisao mnoga značajna djela i ovi ga autori u ovom priručniku kojem ja danas sam već tu nešto rekao također spominju, samo nažalost ne spominju ga ipak na način koji bi on to zaslužio. Ne samo on, nego oni do duše naglašavaju činjenicu da je upravo primjer strukturiranja odnosa s obzirom na činjenicu da je Bosna i Hercegovina postala, da su postale provincije Austro-Ugarske carevine, da je, dakle, na taj način sve pozitivno što se o islamu saznalo, da se onda to baštinilo tijekom cijelog ovog kasnijeg vremena, dakle, strukturiranja tih odnosa, i onda je iz te udruge muslimana Austrije nastao 1962. Nastala je socijalna služba, Sozialdienst, to je, dakle, bila još jedna bolje profilirana udruga koju su uglavnom predvodili, dakle, bosansko-hercegovački intelektualci, jer u to vrijeme je udio Turaka u populaciji austrijskih muslimana bio daleko manji. On je tek onda uslijedio tijekom 60. godina, 70. godina, dakle, kad su u većem, dakle, broju počeli pristizati
gastarbajteri, dakle gostujući radnici iz Turske, a onda i iz drugih zemalja. Tako da danas je situacija takva da se smatra da, prema nekim statistikama, negdje oko pola milijuna, dakle nešto više od pola milijuna muslimana žive u Austriji. Ali još ću spomenuti da je jedna od glavnih dakle, nastojanja ovog socijaldinsta, Smaila Balića i ostalih, bilo da se dakle, pitanje dušobrižništva muslimana u Austriji ne odnosi samo na pitanja teološke provenijencije, na pitanja pravne provenijencije, ne znam, nego da se ipak stvori jedna čvršća organizacija, ako je dakle, islamska vjerska zajednica priznata, ali još uvijek ona nije oformljena bila na način kako su recimo strukturirane druge konfesionalne, druge sljedbe i konfesije ili crkve, kako god ih zvali, koje u Austriji postoje, a njih je 14 trenutno priznatih. Jedna od zadnja priznata su Jehovini svjedoci iz 2009. godine. I onda je 1971. godine došlo do službenog podnošenja zahtjeva da se u Austriji osnuje islamska vjerska zajednica muslimana u Austriji. Ona se zove na njemačkom, se to kaže islamische Glaubensgemeinschaft in Österreich. I upravo na današnji dan, prije 33 godine, dakle 20. travnja 1979. Službeno je podnesena molba, dakle, koja je imala sve što je trebalo imati, jer u Austriji je uvijek to sve skupno strogo administrativno, da bi onda nekoliko dana kasnije, dakle 2. svibnja te iste godine, konačno ova islamska vjerska zajednica u Austriji bila registrirana i ona je danas, dakle, ta institucionalna snaga koja uređuje pitanje života muslimana na svim područjima. Rekao sam da me ta nelagoda još uvijek tu negdje prati. Dakle, moja nelagoda je zato što ja nisam za ovo područje neki poseban stručnjak, ali stjecajem okolnosti me to zanima i čak sam u situaciji da držeći predavanja studentima na visokoj pedagoškoj školi u Austriji, dakle u kolegijima koji se bave integracijom, ali ne samo osoba s hendikepom za koje sam do sad se angažirao, nego i osoba sa migracijskom pozadinom, da im trebam više govoriti, dakle, o tim pitanjima, specifičnostima, razlikama i tako dalje. I sad, međutim, dolazim i do ovoga drugog dijela, kada nelagoda ipak prerasta i u radost. Jer, naime, jedna od činjenica na koje se može biti uistinu ponosan je to da unatoč svim ovim fobijama i problemima muslimani u Austriji se i kod najšireg sloja pučanstva osjećaju kao dio pripadnosti toj zemlji, jer činjenica je ipak da se danas konstituirala, dakle, austrijska nacija, ne samo, dakle, nekakva velika njemačka nacija. I vi sad imate muslimane druge i treće generacije kojima je njemački jezik materinji jezik i koji se u tom pogledu osjećaju Austrijancima koji ispovijedaju svoju islam, svoju vjeru. I zanimljivo je da u raznoraznim inicijativama, recimo kardinal, bečki pokojni kardinal Franz König osnovao je, dakle, zakladu Pro Oriente. To je zaklada koja se bavi interreligijskim dijalogom koji u Austriji uistinu ima itekako dobrih uspjeha. I današnji kardinal Schönborn na tom planu također aktivno djeluje i još određeni, isto tako recimo ugledni liturgičar iz Graca, Filip Harnon Kur se profilirao u tom dijalogu i čak je Filip Harnon Kur vrlo kvalificirano kritizirao one nespretnosti u onom poznatom regensburškom govoru sadašnjega pape, gdje
je zbog tih nespretnosti došlo do neke vrste zahlađenja odnosa između kršćana i muslimana u Austriji, ali ipak u Austriji se nikad ne bi mogla dogoditi knjiga Deutschlandschaft sich ab, mislim na knjigu Huga Saracina, vjerujem da će u tijeku ovog simpozija biti više govora i o toj knjizi. Što bih još mogao reći, ovaj interreligijski dijalog obogaćuje i kršćane, jer zanimljivo je da vjernici, židovski i muslimanski, imaju osjećaj da u svom duhovnom rastu i napretku ne moraju svaki dan polaziti od toga da su grešnici, da nemaju nekakvu čvrstinu ukorijenjenosti svoga puta, što se recimo vrlo često upravo kod kršćana događa, da se naime prenaglašava ova činjenica da moramo voditi računa o toj našoj krhkosti i tako, dok sljedbenici drugih dviju abrahamskih religija imaju ipak osjećaj da je ta već otkupljenost, dakle, da Božje djelovanje u našim životima ipak urađa plodovima i da onda možemo normalno imati svijest da se moramo mijenjati, da moramo imati kritički pogled, ali da ipak možemo imati i ovu samosvijest. Evo, hvala lijepa. Dakle, da imamo i onu samosvijest koja nam omogućuje da možemo napredovati dalje. Ja o svemu ovome ću sigurno sažetije napisati u svom prilogu, a sad sam nekako radije odabrao ovaj način govora, jer kažem, sve to skupa je jedna vrlo opsežna problematika, a svi koji se mogu služiti njemački, dakle, preporučujem knjigu Muslime i Österreich, autori, još jednom ponavljam, su Suzane Heine, Rüdiger Potz i, ne, Richard Potz i Rüdiger Lorker. Hvala lijepa.